Hrvatska. Predivna zemlja s toliko bogatstva koje stoji zaključano, tiho i nenametljivo. Bogatstvo koje je svijetu poznato više nego nama koji tu rastemo, stasamo i borimo se. Vrijednost koja tek čeka da je otkrijemo. U godini za nama Hrvatsku smo obišli uzduž i poprijeko. Upoznali smo stotine ljudi koji su stup onoga što Hrvatska jest i onoga što tek može postati. A mogućnosti su goleme. Ruralna Hrvatska cijelogodišnja je destinacija dobrih domaćina i vrijednih ljudi. Nudi obilje zdrave, domaće hrane, autohtone sorte grožđa, maslina, ali i brojne mogućnosti za aktivni odmor i rekreaciju. Pa krenimo redom kroz tu ponudu. Hrvati su u gostoprimstvu svjetski prvaci. Jedina konkurencija smo sami sebi, jer svi se u Hrvatskoj trude tko će ponuditi više, kvalitetnije i po mogućnosti autohtonije. Najviše se radila prigodom prve bračne noći za mladence, da bi mladenci izdržali prvu bračnu noć jer ima ona je dosta kalorična. Skradinska torta stvarno priča priču o Dalmaciji. Pa gosti baš dolaze u prirodu, vole domaću autohtonu hranu, friški zrak, zelenilo, uglavnom priroda i društvo. U Konobi Antunović nudimo naš pršut, pečenica, kobasice, 2 vrste. Kad ste došli ovdje vidjeli ste kolika je to razlika između svakodnevnog života u velikom gradu i tu. Poljoprivreda, koze, ja radim u drvu, razne stvari. Iako je gastro doživljaj Hrvatske dovoljan sam po sebi, dodatnu snagu daje mu kapljica dobrog vina koji možemo kušati na svakoj strani Hrvatske. I ne samo da možemo kušati, već iz godine u godinu naši vinari nude sve raznovrsniju ponudu koja uključuje vino u svim njegovim bojama i okusima. Mi smo inače kombinacija vinogradarsko-voćarska obitelj, tako da u biti proizvodimo i vina, proizvodimo jabuke, a od jabuka radimo sokove od jabuke, radimo čips od jabuke. Ova sorta Plavac mali, dakle to je 100% sorta crnih vina Pelješca i ona upravo tu na specijalnim pozicijama daje svoj vrhunac. Ona tu pati, gdje to nije lijepo, to su ekstremni uvjeti za biljku, ali upravo zato ona daje sebe i pokaže se kroz svoj proizvod. Pa ja bih rekao da se igramo sa svim, od vina, tako i sa raznim manifestacijama, eventima, od crtanja, kušanja, slušanja. U današnje vrijeme imate more svega iskomercijalizirano, a ovo je nešto moje. Ja to volim reći onako livada, puna snijega, imate put kojim svi koračaju. Ja koračam tamo gdje niko nikad nije i ostavljam korake iza sebe, tako da fakat uživam. Imamo naše tradicionalne sorte, baziramo se na Malvazi, Istarskoj, Teranu i Muškatu. A tamo gdje nismo sami intervenirali, priroda je to velikodušno učinila za nas. Zaista je čarobno, nalazimo se na obroncima Strahinčice, ovdje u Radoboju, na stazi orhideja, odnosno u jednom vrtu orhideja. Postali smo poznati, recimo Vigajem po vjetru, kad nema vjetra onda ljudi vole planinariti jer odmah poviše plaže imate planinu od skoro 1000 metara. Uz prekrasnu prirodu odavno smo savladali lekciju i naučili da sunce, more, predivne šume, planine i sva ostala bogatstva nisu dovoljna da bi privukli i zadržali goste. Ruralna Hrvatska nudi tako brojne mogućnosti za višednevni idiličan odmor i uživanje u svemu što selo nudi. Zaista nam je drago da možemo ovdje ugostiti i Primorce, i Dalmatince, i Slavonce, i Varaždince i uživaju s nama u plovidbi svake subote i nedjelje za individualne posjetitelje i u terminu po dogovoru za grupe. Meni je veliko zadovoljstvo kada recimo jedna grupa završi svoj team building i doslovno ako je to jedan autobus ljudi svako stisne ruku i većina njih veli ovo mi je bio najbolji dan u životu koji sam proveo nekako ovako zabavljajući se.
Centar ima jednu dugu povijest rada sa bjeloglavim supovima. Nikad ne napadaju živi plijen, oni su strvinari. Garičgrad je srednjovjekovna utvrda koja je još ovdje od 13. stoljeća. Zapravo jedno od bogatstva koje se nalazi na Moslavačkoj gori. Prvi sljedeći vikend morate provesti ovdje, da doživite Papuk, da potrošite sve ono što ste skupljali preko tjedna u uredu, onu energiju. Makar dođete zagrlite ovdje bilo kakvo stablo, ne morate proći ovaj poligon. Ovo je tek mali komadić onoga što Hrvatska može dati. Kad se sve zbroji i oduzme, najveća snaga naše ponude su ljudi. Oni koji nerijetko obiteljski stvaraju, rade, ne pitaju puno, već žive svoj posao. Nakon što se i vi zaputite u avanturu otkrivanja ove lijepe zemlje sa svake strane, zaključit ćete isto ono u što se uvjere svi koji je posjete. Hrvatska je doista puna života.